Našla sam stan u Njemačkoj bez da sam mora platiti kauciju, ali možeš vjerovati. A je, sad bez kaucije, brate, mile, ti stvarno sve moguć. Nisam sve moguć, nego sam jednostavno ostaja jamstvo umjesto kaucije, sad ću ti pojasniti kako. Znači, kaucija za stan je bila 1500 eura, kako sam ja 1500 eura već predodredio da kupim novi namještaj, nisam jednostavno htio trošiti više novca. I onda sam uzeo jamstvo ili mit kaucionsburgschaft. Znači, to služi ko neki kolateral ako se nešto dogodi i plaćam to 60 eura godišnje. Tako da praktički umjesto kaucije ja njemu dam to pismeno jamstvo od osiguravajuće kuće i miran sam. A šta ako se nešto ošteti, a prije što iseliš? Ako se kojim slučajem dogodi neka šteta prilikom iseljavanja, to jamstvo će zapravo platiti tu štetu i onda će se oni zapravo od mene naplaćivati obročno. Ne moram imati problema nikakvi sa najmodavcem.